Dobar dan, poštovani Hrvati u Hrvatskoj domovini i u hrvatskom iseljeništvu u svijetu. Draga braćo i sestre u Kristu, dame i gospodo, poštovani gledatelji i promatrači, dobar dan i dobrodošli na moj i vaš kanal Moja Hrvatska za politiku, povijest i geopolitiku. Danas je 25. siječanj 2021. godine. Počet ću sa jednim kraćim korona update-om i nastavit ću onda sa temom pod naslovom, dakle, tema je aktualna politička situacija u Hrvatskoj, pod naslovom Milanovićevi napadi na HOS i relativiziranje Tuđmanovih napada na HOS od strane lažne desnice. Plenkovićova vlada je, znači, uvela još jedan lockdown ili takozvano zatvaranje zbog koronavirus krize i drznuo se to napraviti, iako zna da lockdown vodi u kreš ili u slom gospodarstva i ovo će biti onda stvarno zadnji čava u lijes hrvatskog gospodarstva. I kad jednog dana lockdown završi, ljudi će onda opet se smjet kretati. Pitanje pod kojim uvjetima će uopće završiti lockdown. Svjetska zdravstvena organizacija je najavila da će koronavirus kriza trajati 5 godina, znači do 2025. su globalisti namijenili tu veliku krizu u zapadnoj Europi, odnosno u cijeloj Europi i na liberalnom zapadu, u Sjevernoj Americi, Europskoj uniji, Sjevernoj američkim državama i Australiji, sa ciljem učvršćenja jedne svjetske vlade i novog svjetskog poretka. To je đavolji poredak, a novo normalno je sotonističko. Iako su službene brojke zaraženih u Hrvatskoj u posljednje vrijeme drastično padale, jedan dan su bili na oko 300, što je stanje recimo sa kraja rujna 2020. Unatoč tome, vlada i njen stožer najavljuju već novi lockdown ili produljenje zatvaranja uz eventualno čak i drastičnije mjere s obrazloženjem da se pojavio mutirani virus, dakle onaj virus za kojeg tvrde da postoje, a nisu podastrli dokaze, kojeg zovu COVID-19, a to je SARS-CoV-2 oznaka, ne inače. O tom virusu nisu nikada javnosti podastrli dokaze. Nisu nam pokazali laboratorijski nalaz tog virusa. Jedna irska novinarka koja piše za britanski The Guardian, ako se ne varam, postavila je pitanje britanskoj vladi o postojanju tog virusa. Dakle, pitanje je glasilo, postoji li virus COVID-19? I britansko ministarstvo zdravstva joj je odgovorilo da virus COVID-19 ne postoji. Dakle, ponavljam, britansko ministarstvo zdravstva je objavilo da virus COVID-19 ne postoji. A Svjetska zdravstvena organizacija je u ožujku 2020. proglasila pandemiju. Znanstvenica sa sveučilišta u Innsbrucku u Austriji, Rosetta Segreto, objavila je da su njena istraživanja i istraživanje njene momčadi pokazala da virus COVID-19 ne postoji. Ako virus COVID-19 ne postoji, čemu onda cjepiva? Ne vjeruj sve što misliš.
jer ono što misliš čuješ na televiziji, na Hrvatskoj radio televiziji, na Novoj TV i na RTL televiziji i čitaš po režimskim portalima i tako se stvaraš mišljenje na osnovi lažnih podataka, na osnovi laži i onda te iste laži ponavljaš. I to se događa svima nama. Stoga ne vjeruj sve što misliš, nego ono što misliš propitkuj. I tako trebamo propitkivati i sve informacije u vezi koronavirus krize. Osim onog što sam o koronavirusu već rekao u svom videu o koronavirus diktaturi, koju sam dakle nazvao pravim imenom, to je diktatura kad vas zaključavaju u vaše domove, kad vam stavljaju obvezu da nosite zaštitnu masku u javnim institucijama i trgovinama i u crkvama, iako te iste zaštitne maske uopće ne štite od virusa, jer od virusa može štititi samo odjelo za odbacivanje biološko-kemijskih agenasa koje nose znanstvenici u laboratorijima u kojima se virus istražuje. I oni su obučeni od glave do pete u zaštitna odjela uz kisik. I samo ako ste u takvom zaštitnom odjelu, sigurni ste od virusa. Prema tome, zaštitna maska ima jednu drugu svrhu, a ta je da se nad vama vrši diktatura, kontrola i da vas se ponižava. To je ritual globalista. A ako vjerujete da taj virus postoji, a Plenkovićova vlada i Svjetska zdravstvena organizacija vam nije pokazala laboratorijsku strukturu tog virusa, onda isto tako možete vjerovati u poganskog djeda mraza kojeg su također globalisti izmislili da bi potisnuli svetog Nikolu, to jest nešto kršćansko, ne? I nešto istinito. A sveti Nikola je svetac zato što je bio mučenik kršćanstva. Ne? I imamo onu kinesku znanstvenicu iz Hong Konga koja je prošle godine pobjegla u Ameriku gdje je dobila politički azil i donijela sa sobom dokaze da je virus, da virus potječe iz laboratorija. I to kraj iz međunarodnog vojnog laboratorija kraj Wuhana, otkud je izbio, a ne da ga je šišmiš prenio na Wuhanskoj tržnici, kao što tvrdi znanstvenik Đikić iz Bugojna koji radi u Njemačkoj i radi za globaliste. Od njih je plaćen. A ja nisam plaćen od nikoga. Ne. Sa lockdownom će hrvatsko gospodarstvo doživjeti slom. Nakon tog zatvaranja, kad sve to jednog dana prođe, a pazite, Svjetska zdravstvena organizacija je najavila da će koronavirus kriza trajati 5 godina, to znači do 2025. godine. Nametnuli su nam takozvano novo normalno, koje je nenormalno i satanistički. I ako sve to prihvaćamo bez otpora, stradat ćemo, zato što prihvaćamo laži. Laž i lagati je grijeh. Zbog grijeha ljudi stradavaju drugi ljudi. Zbog grijeha nekih ljudi stradavaju drugi ljudi. Ne? I ako ćemo biti poslušni ovoj korumpiranoj vladi i veleizdajničkoj, stradat ćemo. Ako ćemo pružiti otpor, imamo šansu da pobjedimo kao narod i kao društvo i da se izbavimo iz diktature i tiranije. Europska unija je kopija komunističke Jugoslavije i bivšeg Sovjetskog saveza i u njoj se razvija totalitarizam.
koji nije samo u naznakama, nego je itekako uznapredovao. A to vidimo kroz cenzuru javne riječi, kroz žigosanje, etiketiranje, znate, politički nepodobnih ljudi, kroz masovnu cenzuru u medijima i na društvenim mrežama. Oni su čak i predsjednika Trumpa cenzurirali i blokirali mu račun na Twitteru i Facebooku. Što je nevjerojatno, ali istinito. Ne? Jeste da su ovi koncerni poput Googlea i Facebooka izgubili zbog toga preko 50 milijarda dolara. Ali taj gubitak za njih ništa ne znači, jer oni imaju nepregledni izvor novca preko središnje privatne banke, na primjer preko Europske središnje banke, s kojom se upravlja iz Londona. Njeni vlasnici sjede u City of London. I oni drmaju gospodarstvom Europske unije, odnosno njenih zemalja članica, koje su ograničenog suvereniteta, gotovo nikakvog. Suverenitet je praktički likvidiran s ulaskom jedne nezavisne države u članstvo Europske unije. I ono je onda, i taj suverenitet je onda samo formalan još. Ne? S tim da će oni i formalnosti brisati. Oni brišu sve nacionalno, oni brišu vjersko, identitetsko, oni brišu sve i svakoga. I ako ćemo biti poslušni prema takvoj vladi koja izvršava naloge stranih centara moći, stradat ćemo. Samo s otporom, s narodnim otporom imamo priliku se izbaviti uz Božju pomoć. Evo toliko o koronavirusu i to zatvaranje, znate, će biti produljeno kako Plenkovićeva vlada i njezin sramotni stožar najavljuju i to uz obrazloženje da se pojave mutirani virus. Unatoč padu, službenom padu brojke zaraženih koji je neki dan iznosio samo 300 na preko 4 milijuna stanovnika, to je ništa, znate. I zbog toga se, pa i zbog 3000 zaraženih ili zbog 30.000 zaraženih se ne uvodi zatvaranje cijele zemlje, znate. I koje vodi u propast hrvatskog gospodarstva. Ne? Jer kad to zatvaranje i cijeli taj cirkus jednog dana prođe, izaći ćemo, znate, van, i nećemo imati krov nad glavom jer će nam ovrhama oduzeti naš jedini dom, a kruh u rukama nećemo imati. Jer će biti likvidirana većina radnih mjesta, znate. I to će se dogoditi u svakoj zemlji članici koja provodi lockdown. A posebno u Njemačkoj koja ga provodi zapravo perfidno i vrlo strogo. Ispada kao da je Angela Merkel uvela nekakav blagi lockdown, a to nije istina, znate. Prosvjeduje se u mnogim europskim zemljama već, u Danskoj, u Austriji, u Beču je bio veliki prosvjed prije neki dan, u subotu, ne. Dakle, u Beču, u Austriji, u Danskoj, u Nizozemskoj, znate, u Španjolskoj, u Madridu, i ljudi traže ukidanje korona mjera, ukidanje lockdowna, ukidanje policijskog sata. I ljudi su vidjeli da je to prevara. Oni su gripu preimenovali u koronavirus, znate, u COVID-19, a napravili su izgleda manipulaciju gripe. Znači, taj virus gripe su u laboratoriju obradili, genetski taj virus modificirali, znate, i pustili ga van. Ne? I on
napada, dakle, razvija se onda bakterija u plućima i čovjek dobije upalu pluća. I to dobiju ljudi koji su slabijeg imunološkog sustava, koji imaju slabi imunitet. Zato stari ljudi mogu završiti u bolnici čak i na respiratoru. A neki onda i umru, čujte. Umirali su cijelo vrijeme od gripe proteklih desetljeća, neki ljudi. Slabog imuniteta, ne. A što nam je Hrvatska radio televizija u svom dnevniku priopćila? Što nam je priopćila Markotička, znate? Rekla je cijeloj hrvatskoj javnosti da ove sezone nema gripe, znate. A od kad se virus gripe pojavio, nakon Prvog svjetskog rata, još za vrijeme Prvog svjetskog rata, nikada nije nestao. Svake godine ima gripe, ali ove zime 2020-21. nema gripe. Isparila gripa, znate. Po takvim lažima, znate, se vidi da ovo nije pandemija, nego plandemija. Plandemija, znate. Eto vam kažem, na nama je, mi odlučujemo, znate, o našoj sudbini, ne odlučuje nikakav stožar, Plenković, nikakva Markotička, nikakav Beroš, znate. Samo naše djelovanje odlučuje o našoj sudbini. Ne? Uz Božju volju sve, znate. Evo, toliko o ovom korona update-u kratkom. Idemo na temu. Znači, opet je došlo do napada predsjednika Milanovića na HOS, koji veterane HOS-a drži fašistima i njihove udruge fašističkima i povijesni HOS iz Hrvatskog rata za nezavisnost i slobodu fašističkim. To jest, koristi se istim etiketiranjima i napadima na HOS s kojima se koristio i Franjo Tuđman, a to je partizanska, agitacijska, bolševička propaganda. I ponovio je eksces koji je već napravio prilikom proslave Bljeska prošle godine. Isti takav skandal je sad napravio prilikom proslave obljetnice Maslenica. Dakle, vojno-redarstveno-oslobodilačke akcije Maslenica iz 1993. godine, koje se može smatrati velikim porazom velikosrpskih pobunjenika i okupatora, ne? I jedan dobar kamen temeljac koji je onda poslije doveo do vojno-redarstvenih oslobodilačkih operacija Bljesak i Oluja, to jest do konačnog oslobođenja hrvatskog teritorija od srpske okupacije, koja je onda završila sa potpisivanjem Erdutskog sporazuma, kada je i Hrvatsko podunavlje onda vraćeno ustavno-pravni poredak, s tim da je taj sporazum trajao 10 godina i u tom sporazumu su Srbi dobili u Vukovaru i u Hrvatskom podunavlju privilegije, ali su te privilegije istekle 2008. godine i protuzakonito su prešutno produljene i to je razlog zašto srpski ratni zločinci iz Vukovara ili koji su počinili zločine u Vukovaru nisu procesuirani. Zato što naša vlada radi protuzakonito i ona je po tome kriminalna, znate. I sve ovo što mi vidimo što ona radi, pa uključujući i što slijedi diktat iz Brisela i iz Europske komisije EU u sprovođenju koronavirus mjere, znate, to je sve kriminalno. A to što je Ustavni sud njima to blagoslovio, također govori da su ti suci kriminalni, znate. Korumpirani su plaćenici, znate, koji izdaju hrvatski narod, koji im ništa ne znači. Ne? I njima Hrvatska država ništa ne znači, Hrvati im ništa ne znače, čak im je gušt da što više Hrvata strada. Ne? Jer da je Plenković vladi stalo do zdravlja stanovništva i do zdravlja svakog čovjeka u Hrvatskoj, ona ne bi kroz lockdown uništavao gospodarstvo. Znate. Po tome vidite
da nas obmanjuje i laže i vara. Evo tako da su ratni veterani i dragovoljci hrvatskih obrambenih snaga koji su kao hrvatske državotvorne snage u vrijeme jugoslavenske i velikosrpske agresije branili Republiku Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu od JNA, od velikosrpskih pobunjenika i četnika, i to bez teškog oružja, znate. Nemaju mira jer ih stalno napadaju neokomunističke vladajuće snage iz vrha Hrvatske demokratske zajednice i socijaldemokratske partije i iz razno raznih režimskih medija i portala i od strane razno raznih novinara prodanih duša i urednika i glavnih urednika prodanih duša koji su svoje duše prodali nečastivo. I tako i slučajni predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović i predsjednik vlade Andrej Plenković, šef HDZ-a, i njegov koalicijski partner Milorad Pupovac, uz potporu za takove napade na HOS iz Beograda od Aleksandra Vučića, čije dakle velikosrpsko vodstvo predbacuje rukovodstvu Republike Hrvatske licemjerje, jer da tolerira HOS, ne, vidite spregu između Zagreba i Beograda, jer naravno da oni njih ne smatraju licemjerima, ali na taj način prave pritisak, sve u dogovoru, znate, oni si redovito telefoniraju, oni imaju redovite sastanke i briefinge i oni se točno dogovore što će tko raditi, kako bi jedno drugome pomogli unutarnje politici i njegove zemlje, znate. Oni, dakle, svi skupa smišljeno napadaju HOS sa ciljem konačnog slamanja hrvatske državotvorne misli, hrvatskog ponosa i hrvatskog otpora globalizaciji. Gledano svjetskog stajališta, koje predstavlja istinu, napadi na HOS su duhovno inspirirani đavlom. Napadi na HOS i njezine ratne veterane, dakle hrvatske branitelje, nisu od jučer nego imaju svoj kontinuitet, oni su stalni i dolaze iz izdajničkog vrha Republike Hrvatske. Te potječu iz vremena prvog predsjednika Republike Hrvatske Franje Tuđmana, koji je na HOS opalio žig fašizma, što je uobičajena jugobolševička etiketa koja se od 1941. lijepi političkim protivnicima zločinačke revolucije i zločinačkog partizanskog rata protiv nezavisne države Hrvatske. Dakle, jedna difamacija putem difamacijske propagande koja traje neprekidno 80 godina. Ravno 80 godina. Drugim riječima, sve što takvi likovi kažu o HOS-u jest laž. A ja ću u ovom videu dokazati da je to laž. Pri tome oni koji Hrvatima dijele takove etikete kojima su ih klevetali, nisu pokazali da su bolji, ljepši, pravedniji, razumni ili uspješni od njih, već su time ovi titoisti samo pokazali da su im duše crne, pune grijeha koje nisu nikada okajali. Titoisti su nepokajani grešnici, oni su kainiti, sljedbenici brata ubojice Kaina. Koji je ubio svog brata, odnosno polubrata Abela, i kojeg je Bog prognao iz Adamove obitelji, dakle, prognao je iz obitelji čovjeka i njegove žene Efe. I od tada sljedbenici đavla, te stare zmije, kako se nečastivi naziva u Svetom pismu, a radi se o palom anđelu Luciferu, nastoje djecu Božju ugriz za petu, to jest otrovom ih uništiti, a djeca Božja u obrani i borbi za svoj opstanak nastoje zmiji satrati glavu. I to je ono što titoisti predbacuju ustašama, da su počinili ratne zločine,
nad partizanima ili nad četnicima, znate. Ali su kainiti, dakle, sljedbenici te stare zmije, napadali hrvatski narod i ustaše su u Drugom svjetskom ratu branili hrvatski narod. I u toj obrani su zmiji satrli glavu. Znate, i to je potpuno legalno i legitimno. Jer su to nepokajani grešnici. Ne? Koji nemaju pravo na život. Jer nastoje druge ljude i narode uništiti. Klevetu i objedu ili objedu može se smatrati otrovom u čovjekovim i narodnim venama. Time je alegorijom opisana u Bibliji borba između dobra, to jest djece Božje, i zla, to jest krvnih nasljednika, ideoloških sljedbenika, nečastivog, oca laži i ubojice čovjeka od samoga početka, kakvi su titoisti i četnici. Kako su klevete na račun hrvatskih bojovnika za slobodu i neovisnost stalne, kako od strane komunista, tako i četnika, tako je hrvatski narod stalno izložen trovanju i polaganom umiranju. Vojnički i junački otpor hrvatskih branitelja u Drugom svjetskom ratu 1941. i Hrvatskom ratu za nezavisnost i opstanak 1991. osiguravao je hrvatskom narodu njegov fizički opstanak. Hrvatske države, njegov fizički opstanak, dok će tek ratna pobjeda hrvatskih branitelja u Oluji 1995. nad neprijateljem osigurati i opstanak hrvatske države koju se klevetama želi uništiti, trovanjem ubiti Hrvatsku. Zato su i stalni napadi na HOS, a ne zato da se brani demokracija, kako laže neokomunistička vlada Andreja Plenkovića. Naprotiv, HOS, kao nekoć stranačka vojska Hrvatske stranke prava, osnovana od strane njenog predsjednika Dobroslava Parage i njegovog dopredsjednika Ante Paradžika i njihovog stožera dragovoljaca i hrvatskih državotvornih političara i domoljuba, je u ratu branio teritorijalni integritet Republike Hrvatske i Republike Bosne i Hercegovine. I demokraciju i pravni poredak, jer to je osnovna politička karakteristika Dobroslava Parage, borba za slobodu i neovisnost, demokraciju, ljudska prava i pravni poredak i pravnu državu, što se za Franju Tuđmana ne može reći, a da bi to bila istina. I kako je Milanović napao HOS, a kao što primjećujemo, ti napadi su stalni i u određenim vremenskim razmacima, jer oni zapravo žele dovesti do zabrane HOS-a, do zabrane udruga ratnih veterana HOS-a, hrvatskih dragovoljaca, i do zabrane tog povijesnog emblema koji su HOS-ovci nosili s natpisom HSP i HOS za dom spremni. Ne? I neokomunisti tumače da je to fašistički pozdrav, iako nije, jer je taj pozdrav dobio u Domovinskom ratu drugo značenje nego značenje koje je imao u Drugom svjetskom ratu kada su ga ustaše koristili, iako čak i u jednoj drugoj varijanti za pogovnika i za dom spremni, ali i za dom spremni, ne? Iako su se ustaše borili za hrvatsku nezavisnost i slobodu, HOS-ovci su se borili i za to, i za demokraciju i pravni poredak. I zbog toga pozdrav iz gesla HOS-a za dom spremni, stoga taj pozdrav ima drugčije značenje nego onaj pozdrav kojeg su ustaše koristili u Drugom svjetskom ratu. A ovi licemjeri iz vlasti, njih ne smeta
komunistički pozdrav smrt fašizmu, sloboda narodu, naprotiv, sami ga koriste, što je uvreda za hrvatski narod, jer je pod tim geslom pobijeno preko pola milijuna Hrvata, ne? A pod geslom za dom spremni u Drugom svjetskom ratu nije počinjen nikakav holokaust u Hrvatskoj, niti ikakvo istrebljenje Srba, Roma i Židova, i o tome nema povijesnih dokaza i nema ekshumiranih posmrtnih ostataka. Tako da ako neokomunisti misle da ćemo mi vjerovati u jednu izmišljenu priču bez da su nam pokazali tih, na primjer, po službenom popisu iz spomen područja Jasenovac 83 tisuće i više, ne, tih navodnih žrtava, koje su inače narasle od 2004. do danas, dakle za 15 godina je broj žrtava na popisu narastao za preko 20 tisuća. Znate, ako tko vjeruje u te laži, može vjerovati i u Djeda Mraza, znate. I neokomunisti hrvatski narod tuku preko jasenovačkog mita i preko optužbe za fašizam hrvatske branitelje s naglaskom s napadima na HOS-ovce, ali i cijeli domovinski rat oni napadaju, znate, i ruše temelje domovinskog rata, ne? Zar nije Andrej Plenković položio vijenac u Vari vodama srpskim pobunjenicima prošle godine? Šta to znači? To znači rušenje temelja domovinskog rata, znate, jer je Haški sud oslobodio generala Antu Gotovinu za etničko čišćenje i cjelokupno rukovodstvo Republike Hrvatske je u tom sudskom postupku oslobođeno za udruženi zločinački pothvat nad Srbima, znate. Jer je sud ustanovio da nije bilo etničkog čišćenja, nije bilo namjernog bombardiranja srpskih civilnih ciljeva i sve srpske žrtve, a Haški sud ih je nabrojio 43, ne 43 tisuće, znate, nego 43 pojedinačne osobe. I to što su one ubijene od strane hrvatskih pojedinaca, znači da Republika Hrvatska nije naredila njihovo ubojstvo. I nema Plenković što pojavlja vijence tamo, znate. To su vam izravni napadi na tekovine Domovinskog rata. Plenković ruši sve, znate. Sve ruši pred sobom. On je rušitelj. I to vrlo opasni. O tome sam prošle godine u mnogim videima govorio da je on vrlo, vrlo opasan. Obnovitelj stranke prava doca domovina Ante Starčevića i osnivač HOS-a Doroslav Paraga jest bio demokrat i jeste to i danas i međunarodno priznati borac za ljudska prava. Imenovan tako kao politički zatvorenik savjesti od strane međunarodne organizacije Amnesty International, koja je 80. godina još imala svjetski ugled za razliku od danas kada se potpuno srozala i kada praktički provodi agende globalista, znate. Ne. Ali tada je bila vrlo ugledna u svijetu, znate. I priznat kao borac za ljudska prava od strane Američkog kongresa u posebnoj i zasebnoj rezoluciji Senata broj 169 od 2. kolovoza 1989. naslovljena osobno na ime Doroslava Parage, znate, kao žrtvu komunizma koji je bio 4 godine u logoru na Golom otoku i u Lepoglavi zbog verbalnog delikta kojeg su u EU ponovo uveli, ne, i zovu ga govorom mržnje, znate, i sa tom etiketom i optužbom vrše cenzuru u medijima, ne. Šta oni znaju šta je govor mržnje, da netko nekoga mrzi, ne. Oni znaju čitati misli ili šta. To vam je verbalni delikt iz komunizma, znate, iz totalitarizma, ne. A iste te godine, 1989. Franjo Tuđman s krugom udbaša i pravovjernika s ekstremne ljevice, znate, u društvu književnika Hrvatske, na odnošnjem trgu Republike, jer su partizani promijenili naziv trg Josipa Jelačića, dakle središnji trg u Zagrebu, promijenili mu naziv i nazvali ga Trg Republike i uklonili su spomenik Josipu Jelačiću, jer je Karl Marx rekao
da je Jančić reakcionar, da je kontrarevolucionar, ne? A to je istina, samo što kontrarevolucija ili biti kontrarevolucionar nije sramota, nego ponos, znate, ponos na ponos cijelom svijetu, jer je revolucija zločinačka. Ona dolazi iz umova međunarodnih bankara, a provode je komunisti, revolucionari, ne? Anarhisti, ekstremni ljevičari, znate. I sad se javio onda dr. Zlatko Hasanbegović u obranu HOS-a, ne? Iako on s HOS-om nema apsolutno ništa, niti sa strankom Dobroslava Paraga, znate. Ali si je, a kako je on pripadnik lažne desnice, ona si je lažna desnica uzela u zadatak da će ona sad braniti HOS i HOS-ovca, ne? A to je sve idiotizam, jer se lažna desnica poziva na Franju Tuđmana, koji je bio najžešći progonitelj HOS-a, koji je dao ubijati HOS-ovce, pa su im pucali u leđa, bilo na zagrebačkom asfaltu, znate, ili na liniji fronta, ne? Franjo Tuđman je bio najveći progonitelj pravaša i hosovaca, hrvatskih dragovoljaca, hrvatskih branitelja. Dao ih je ubijati i sudski progoniti i uništavati njih i njihove obitelje. Izvršio je progon pravaša i hosovaca kao rimski car Dioklecijan, što je izvršio progon kršćana i bacao ih u rimske arene pred lavove koji su ih klali i žderali. Tako su ovi udbaši i komunisti na vlasti u Zagrebu se obračunavali s HOS-om, zato što Paraga nije dozvolio, znate, da HOS izvrši državni udar i da smijeni ovu neokomunističku bandu, odnosno tada ovu komunističku Tuđmanovu bandu, jer bi se raspao front prema JNA i četnicima, znate. I svijet to ne bi prihvatio, ne? A Hrvati to ne bi shvaćali, kao što danas većina ništa ne shvaća, ne? Iako sam ja uvjeren da se ova većina pravi blesava, jer sam uvjeren i znam da ljudi nisu glupi, ali vole biti oportunisti i članovi manjeg otpora, jer se ne more onda ničemu izlagati, ne? Ali stići će vas ruka, čak i ruka pravde, znate. A da ne govorim da će vas stići đavo, i možete vi reći, ja nisam u životu ništa kriv, ništa nisam napravio. Pa to đavo uopće ne zanima, znate. Vi ste Boži čovjek i đavo će vas nastati uništiti. On će vam pokucati na vrata, bili vi najnevinije biće na svijetu, znate. A ako niste njegov, pun grijeha, on vas briše, znate. Iz ljubomore prema Bogu, ne? Ne? Tako da, Tuđmanovci, pazite, Tuđmanovci, koji stano ponavljaju svoju mantru kako je Tuđman stvorio Hrvatsku državu, a Franjo Tuđman uopće nije bio za Hrvatsku neovisnost i slobodu, znate. To vam je isto dokaz da nije stvorio Hrvatsku državu. Kako neko može stvoriti Hrvatsku državu kad nije za Hrvatsku neovisnost, ne? Nemojmo se dati od tih udbaša, znate, stalno voditi za nos, ne? Imamo mozak, razmišljamo. Evo, šef kluba Domovinskog pokreta, ne? Od pjevača HDZ-ovca Miroslava Škore u Hrvatskom saboru, dr. Zlatko Hasanbegović, koji se x puta postao pepelom po glavi da bi mogao postati ministar kulture. Ove, ko se on NDH počeo pljuvati po NDH, po ustašama, svega se on odrekao što vam prije govorio, ne? To vam je najgora oportunistička odlika, znate, jednog političara. Zato je Zlatko Hasanbegović vrlo opasan, jer je veliki, veliki oportunista, znate. Koliko god on neke stvari čak i točno rekao, znate, ali u ključnom trenutku kad treba nešto dobro napraviti za cijelu naciju, kad treba izreći istinu,
on od istine bježi kao vrag pred križem, znate. I on uopće ne spominje nikada Tuđmanova ubojstva, znate, ubojstva pravaša i Hosovaca, Blaža Kraljevića, na primjer, Ante Paradžika, ne. On to sve lijepo upakira u nekakve riječi, zamaže javnosti oči i vi mislite kako je on žestoki branitelj HOS-a. Pa vi možete HOS braniti samo s istinom i samo sa povijesnim uzorcima, znate. Pa nisu uzorci napada na HOS Zoran Milanović i Andrej Plenković, koji su prije 30 godina bili balavci i kao djeca komunista i unuci partizana privilegirani, zagrebačka zlatna komunistička mladež dobila posao u Ministarstvu vanjskih poslova i diplomatske karijere, ne. A djeca hrvatskih branitelja nisu šutnuli nogom u tur, ne. I same hrvatske branitelje, ne. Zašto nema na Zrinjevcu u MVP-u hrvatskih branitelja i njihove djece, znate? E, zato što su preci tih hrvatskih branitelja i njihove djece bili ustaše i domobrani, ne. I uvijek Hrvatsko brane jedni te isti. Jučer ustaše i domobrani, danas HOS-ovci, hrvatski branitelji, pripadnici Zbora narodne garde, specijalne policije, tak dalje, ne. Rijetki su bili, čiji su preci bili partizani pa su branili Hrvatsku u Domovinskom ratu, 91. znate. Vrlo rijetki, ne. Njima svaka čast da su sami došli k pameti, ne. Evo, i Hasanbegović je u TV emisiji Bujica od 22. siječnja 2021. branio HOS od napada republičkog vrha zemlje članice Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića. Ne. Povodom tog ponovljenog Milanovićkog ispada na proslavi, znači, oslobodilačke akcije Maslenice iz 93. koju sam spomenuo malo prije. Ne. Milanović drži ratne veterane HOS-a fašistima zbog pozdrava za dom spremni, ne. I zato on kao bježi sa tih onda proslava, on napravi incident, a to vam je sve dogovoreno s Plenkovićem unaprijed kako bi se potencirala jedna kriza i kako bi Plenković onda dobio u ruke instrumente da obračuna sa svim tim, ne. Jer on je kad je postao premijer obećao je njemačkoj javnoj televiziji ARD da će u Hrvatskoj počistiti s hrvatskim nacionalizmom. I to radi konzekventno i još nije bilo ozbiljnije snage otpora u Hrvatskoj koja bi ga zaustavila u tome, znate. A bez hrvatskog nacionalizma nema vam niti hrvatskog domoljublja, niti slobode, neovisnosti, niti nade, znate. Nema ništa. Eto, i Milanovićevi i Plenkovićevi napadi na HOS, pa i napadi onda Milorada Pupovca na HOS, i svih koji napadaju HOS, to su manje više ti to isti, oni time ruše ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske, to se treba također reći, i to treba ponavljati, znate. Oni su rušitelji demokracije i pravnog poredka. A zašto? Zato što optužbe, a to su klevete s kojima kleveću i HOS-ovce i njihovog i osnivača HOS-a, Dorislava Paragu, ne. S tim klevetama oni ruše ustavni poredak, znate, zato što ti ljudi nisu fašisti, niti neofašisti, niti ustaše. Nisu HOS-ovci bili ustaše, znate. Nego hrvatski branitelji. Neki su od njih bili pravaši, članovi Hrvatske stranke prava. Većina njih zapravo, ne? Iako ne svi. Pa nisu pravaši fašisti, ne? Niti ustaše. Kada su položili ustašku zakletvu da bi bili ustaše, znate? Pod broj 1, na primjer, ne? Pa to ako je netko u službeni emblem HOS-a imao neku označku ne. Pa šta onda? Pa jel to znači da je on ustaša ili šta? Bog zna koliko ih je nosilo i koliko je bilo i provokatora
koja je udbane slala, pa bilo je 800 udbaša. Franjo Tuđman je preuzeo 800 agenata udbe koji su nastavili rad za Republiku Hrvatsku, znate. Pa šta mislite, koliko su oni majica podijelili sa Pavelićem likom, sa slovom U, znate, značke i to, ne. Samo bi se pojavile negdje kamioni sa značkama, znate. Tako su oni to radili, ne. Ali ako su i nosili, a nosili su, pa zašto bi zbog toga bili fašisti odmah, znate. A nisu imali tenkove, ne. Kakvi su to jadni fašisti bez tenkova, znate. Gdje su Hitlerove tenkovske divizije onda, ne? U Domovinskom ratu. Ali zbog toga što ih, državni vrh što ih etiketira fašistima i ustašama, on je rušio ustavni poredak. Zašto? Zato što je Vrhovni sud Republike Hrvatske 1994. godine u konačnoj oslobađajućoj presudi Dobroslavu Paragi ne samo oslobodio Dobroslava Paragu svake krivnje i optužbe vojnog tužiteljstva Republike Hrvatske za rušenje ustavnog poretka, nego je naglasio u obrazloženju da je HOS legalni i legitimni dio Hrvatske vojske i da je HOS, da su postrojbe HOS-a u ratu branile ustavni poredak Republike Hrvatske. A kad vi branite ustavni poredak Republike Hrvatske, u čijem ustavu je definirano da je Hrvatska višestranačka demokratska država i pravna država, onda vi niste fašisti i ustaša, znate. Prema tome, napadi Andreja Plenkovića, Milorada Pupovca i Zorana Milanovića na HOS, na ratne veterane HOS-a, njihovog osnivača Dobroslava Paragu, su činovi koji ruše ustavni poredak Republike Hrvatske. Oni ne poštuju uopće trodiobu vlasti, oni uopće ne poštuju konačno oslobađajuću presudu Vrhovnog suda Republike Hrvatske iz 1994. godine. A vidite kako ta lažna desnica, čiji je glasnogovornik Velimir Bujanec i evo Zlatko Hasanbegović gostovao kod njega u emisiji, svako malo gostuje kod njega, valjda svaki tjedan se može Hasanbegovića tamo vidjeti, ne? Oni apsolutno izbjegavaju spomenuti uopće konačno oslobađajuću presudu Vrhovnog suda, zato što je to bila presuda koja mi je dobro sa Paraga oslobođen, znate. I to njima ne paše, jer ne mogu oni to onda izbjeći, znate. Oni zato izbjegavaju uopće spomenuti presudu, a ta presuda Vrhovnog suda je uz presudu Međunarodnog suda ICTY u Den Haagu, dakle, mislim na konačno oslobađajuću presudu generalima Anti Gotovinu i Mladenu Markaču, to su dvije najvažnije sudske presude u modernoj povijesti hrvatskog naroda i Republike Hrvatske, koja sa Hrvata skida bilo kakvu etiketu i optužbu i klevetu da su fašisti ili ustaše i da su ubijali Srbe, odnosno etnički čistili Srbe, znate. Ali vidite kako lažna desnica ne želi koristiti taj vrlo vrijedni instrument da bi zaštitila hrvatski narod, već ona praktički svu krivnju prebacuje na SDP i na Andreja Plenkovića i na Zorana Milanovića. A to nisu uzroci napada na HOS-a. Uzroci napada na HOS-a leže kod klevetnika i lažljivca Franje Tuđmana, kod ratnog zločinca. On je Hrvatsko osramotio i na kraju je postmortem osuđen kao ratni zločinac, kao vođa udruženog zločinačkog pothvata protiv Bosne i Hercegovine u konačnoj osuđujućoj presudi Slobodanu Praljku i šestorici, ne? Titovim, da, Tuđmanovim generalima. Ne? Dakle, predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović krši hrvatski ustav svaki puta, kao ja, predsjednik vlade, kada napada HOS
i traži zabranu isticanja ovog emblema i spomen ploču poginulim HOS-ovcima. I pri tome njega i slične ne smetaju četnički i partizanski spomenici po Hrvatskoj, ne? Po čemu se vidi da su veliki licemjeri. A zašto? Dakle, Zoran Milanović krši Hrvatski ustav zato što je Vrhovni sud Republike Hrvatske u svojoj konačnoj oslobađajućoj presudi Dobroslavu Paragi 1991. godine, kojemu je sudio Vojni sud Republike Hrvatske po zapovjedi vrhovnog zapovjednika i predsjednika Republike Hrvatske Franje Tuđmana, Vrhovni sud je dakle potvrdio oslobađajuću presudu Vojnog suda. Paraga je prvo oslobođen u prvom stupnju pred Vojnim sudom. Dakle, glavni vojni tužitelj Mirsad Bakšić nije uspio dokazati da je Paraga s HOS-om rušio ustavnopravni poredak, znate. A to vam znači da niti Paraga, niti HOS, niti HOS-ovci nisu dakle fašisti, niti ustaše. Ne. I pazite ovo, koji je Tuđman bio veliki zločinac. On je Paragu i HOS optužio s istim kvalifikacijama ili diskvalifikacijama kao srpske pobunjenike koji su optuženi kao oni koji ruše ustavni poredak Republike Hrvatske sa samoproglašenom SAO krajinom. Na isti način su optuženi Paraga i HOS-ovci, koji je to Tuđmanov sotonizam, znate. Da ih je išao uspoređivati sa četnicima. Ne. On, nekadašnji partizanski bandit i komunistički zločinac, znate. Partizanski ratni zločinac i komunistički bolševički zločinac. Ne. Ali se naklevetao u svom životu, znate. Ali se naklevetao, ne. I nikada se nije do kraja svog života pokajao za ništa, ne. Ostao je onaj nepokajani grešnik, nepokajani zločinac, ne. To suđenje je Dobroslavu Paragi pred Vojnim sudom Republike Hrvatske bio politički montirani proces, ne. Nikada Paraga od Republike Hrvatske nije dobio nikakvu odštetu zbog tog montiranja, tog namještenog sudskog postupka, znate. Ali eto, hvala Bogu je oslobođen, a da je bio osuđen, dobio bi 20 godina robije. I pazite šta Tuđman radi, koji je to bio zločinac. On ide optuživati žrtvu komunizma koji je bivšeg logoraša iz koncentracionog logora na Golom otoku Dobroslava Paragu, znate. Pa, htio bih vidjeti, znate, nekoga koji je optužio bivšeg logoraša iz Auschwitza. Evo, na primjer, sad je doduše umro, preminuo je, ne, Branko Lustig, koji se živ vratio iz Auschwitza, ne. Da je njega neko išao optuživati, znate, onako bezobrazno i prljavo, kao što je Franjo Tuđman išao optuživati žrtvu komunizma Dobroslava Paragu. Žrtvu od Titovog koncentracijskog logora s Golog otoka, znate. Ne. I šta je Vrhovni sud utvrdio, znate, u svom obrazloženju? Ne. Da HOS nije ratovao za svoj privatni džep, niti za Hrvatsku stranku prava, niti za niti da je vodio privatni rat, nego da je branio Republiku Hrvatsku i hrvatski narod od velikosrpske agresije, točno onako kakvu zadaću mu je dao njegov osnivač Dobroslav Paraga, znate. To je bila osnovna zadaća HOS-a koju mu je Dobroslav Paraga dao 1991. godine, kada je prve postave HOS-a početkom ljeta 1991. poslao na krizna žarišta i krizna područja u Republici Hrvatskoj, a ta krizna područja su bila ona gdje su srpski pobunjenici preuzeli vlast i tu su HOS-ovci išli na prvu crtu prema tom pobunjeničkom teritoriju. Ne. Kao prvo da zaustave dalji,
daljnje širenje te pobune, a pod dva, da oslobode Hrvatsku. Ne? I Paraga je točno rekao zašto je dao osnovat HOS i naoružan ga, znate. Zato što predsjednik Tuđmana nije naoružao Hrvatsku u zoru velikosrpske pobune i agresije, znate. I to je sve povijesna istina. To je baš tako bilo. Ne? JNA je razoružala hrvatski narod i Hrvati su ostali goloruki. A Tuđman baš ništa nije poduzao da bi naoružao Hrvate, znate. On je čak govorio da mu je general Kadijević, dakle, jugoslavenski ministar obrane, obećao da rata neće biti. Ne? I vidite, da nije bilo Paraga i HOS-a, Hrvatska bi 1991. godine pala, znate. Glavni štab JNA i svi ti Titovi banditi u tom štabu, znate. Bolševici, jugobolševici, oni nisu računali s nepoznatim faktorom X koji je Dobroslav Paraga bio, znate. Oni nisu računali s tim da bi jedan 30-godišnjak uspio nabaviti oružje za 10.000 bojovnika koji će stati na branik domovine protiv 1500 tenkova i oklopnih transportera JNA, protiv 300 borbenih mlaznih zrakoplova JNA, protiv jugoslavenske ratne mornarice, protiv 1000 topova JNA i protiv 80.000 profesionalnih srpskih oficira u JNA, znate, ili oko 70.000. I na koncu protiv preko 175.000 vojnika JNA, znate, koji su onda, kada su regruti otpali, popunjavali svoje redove sa četnicima, sa srpskim dobrovoljcima, ne, sa četnicima, jer drugih dobrovoljaca i nema, i nije bilo, ne. Dakle, optužba za navodni neofašizam Paraga i HOS-a nisu dolazile samo od strane ondašnjeg državnog vrha na čelu sa predsjednikom Tuđmanom, nego paralelno i od strane režima Slobodana Miloševića, s kojim je Franjo Tuđman dijelio Bosnu i Hercegovinu. A HOS je branio teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Znači, i bio je dio armije Bosne i Hercegovine po sporazumu Paraga i Izetbegović. Dakle, ni u BiH HOS nije bio niti fašistički, niti ustaški, nego je branio ustavno-pravni poredak republike, ondašnje republike Bosne i Hercegovine, ondašnje nezavisne države Republike BiH. A ustavno-pravni poredak vam ne brane fašisti i ustaše 90. godina, znate, nego hrvatski branitelji, hrvatski domoljubi, hrvatski nacionalisti, hrvatski pravaši. I Slobodan Milošević je od Tuđmana tražio likvidaciju HOS-a, jer da se Srbi plaše HOS-a, znate. I Tuđman je kroz ubojstva ratnog načelnika HOS-a Ante Paradžika i kroz generala HOS-a Blaža Kraljevića praktički likvidirao HOS-a. HOS tada nije još bio nestao nakon Kraljevićevog ubojstva, ali je Tuđman imao svoje izdajnike u HOS-u koji su radili za njega, kao što je bio Ante Prkačin, kojemu je uzor bio onaj udbaš i ratni zločinac Mate Boban na čelu Tuđmanove takozvane Hrvatske republike Herceg Bosne, zločinačke, para republike. Ne? I Tuđman je praktički priuštio Hrvatima u Bosni i Hercegovini ratni poraz. Ne? I ratni i politički poraz i zapravo moralni slom. Ne? I još su Hrvati izgubili jako puno zemlje u Bosni i Hercegovini na Veliko Srbe, ne? A Tuđman je sa Velikosrbima surađivao za vrijeme rata. Ne? I ona se, ta suradnja
protegnula i na niža razina u HVO, pa će vam onda i tamo neki mali zapovjednik u HVO u cijeloj toj priči o ratu početi pozitivno pričati, znate, o tim četnicima, o Srbima, kako su oni puštali Hrvate preko barikada da se spasa od muslimana, ne. Šta je Tuđman radio? On je Srbima prodavao naftu, ne, a Srbi su punili HVO sa artiljerijskim oružjem, ne, i sa streljivom. A istovremeno su tu isti Srbi napadali Hrvate u Republici Hrvatska, znate. A ako to nije sotonistički, ne znam što je sotonizam onda, ne. A ratnu pobjedu su odnijeli Srbi jer kontroliraju Drinu. A Tuđman to nije htio, jer nije htio, on, Tuđman nije htio Hrvatsku do Drine, to je odbio i zato je napadao Paragu da je fašista i ustaša, ne. Zašto Tuđman nije htio hrvatsku granicu na Drini? Zato što nije htio ratnu pobjedu Hrvatima. A dr. Ivo Pilar je rekao tko kontrolira Drinu je gospodar nad Bosnom i Hercegovinom, znate. Ne. I samo kroz obranu Bosne i Hercegovine od velikosrpske agresije mi Hrvati smo mogli kontrolirati Drinu zajedno sa Bošnjacima, znate. A ovako je ne kontroliraju niti Bošnjaci, niti mi Hrvati, znate, nego Srbi. Znači, oni su pobjednici u tom ratu, ne. Naša pobjeda, pobjeda nas Hrvata se sastoji samo u tome, a to nije samo, nego se sastoji u tome da smo opstali i kao narod i sa svojom državom Republikom Hrvatskom, koju nije stvorio Franjo Tuđman. Nego su suobnovitelji Hrvatske države, Ante Paradžik i Dobroslav Paraga. A onda i Franjo Tuđman jer je osnovao Hrvatsku vojsku, a Paraga i Paradžik zato što su osnovali HOS kao dio Hrvatske vojske. To vam kaže Vrhovni sud, znate. HOS nije paravojni, nego je legalni i legitimni dio Hrvatske vojske. Sve hrvatske jedinice su do međunarodnog priznanja Republike Hrvatske bile iz kuta velikosrpskih šovinista i jugoslavenskih bolševika u Beogradu i u vrhu JNA paravojni, znate. A to je njihov problem. Oni su rat izgubili jer se JNA raspala. Dakle, ti jugobolševici. Miloševićova Srbija je dobila rat jer kontrolira Drinu, znate. Milošević je razbio Jugoslaviju i stvorio je veliku Srbiju, ne? Koja sad nije ispala tako velika kako si jedan prosječni velikosrpski šovinist to zamišlja, znate. Ali se lijepo protegnula na polovicu teritorija Bosne i Hercegovine. A nikada nijedan pedalj Bosne i Hercegovine u povijesti nije bio srpski. A nije niti danas, jer mi Hrvati to ne priznajemo. Mi pravi Hrvati, a ne ovi Tuđmanovci, ne. Jer kako su to Hrvati? Pa to su i u Sloveni izgleda, ne. Koji se busaju u prsa da su veliki Hrvati. Pa to su izgleda luđaci, šta je s njima, ne. To su ono, oni što ih je Ante Starčević zvao Slavo Srbi ili Slavo Servi, ne. Nije Starčević time napadao Srbe, nego je htio reći da su to sluge stranih centara moći, ne. Tako da je ova lažna desnica, to je ta slavosrpska izdajnička peta kolona u Hrvatskoj zajedno sa jugoslavenskim neobolševicima, ne? Izdržanog vrha. Ne? I Hasanbegović u bome u tom nastupu elegantno izbjegao bilo kakvu Tuđmanovu odgovornost za napade na HOS i za klevete o HOS-u, znate. I to se mora otvoreno izreći da je to pokvareno, to je vrlo pokvareno, znate, od Hasanbegovića. Hvala Bogu da ga se može, evo, barem kroz ovakav jedan video demantirati, znate.
Onda je Hasanbegović pričao kako je Milanović još nakon što je stvorio skandal za vrijeme Proslave Bljeska, pa je otišao zbog ratnih veterana Hosane, zbog dvojice, trojice koji su tamo bili. A to je sve inscenirano od Milanovića, znate. U suradnji sa Plenkovićem i sa ovim Milovanom Pupovcem i sa Aleksandrom Vučićem i Milovanom Dodikom, ne. Oni su uhodani tim. Protu Hrvatske, ne. Dakle, spomenuo je taj Tuđmanov govor o HOS-u u emisiji kod Romana Bolkovića iz 1922. koji je Milanović objavio na svom Facebook profilu kao argument u prilog njegovoj tezi da je i Franjo Tuđman tražio ukidanje HOS-a i zabranu HOS-a, uključujući onda i geslo HOS-a za dom spremni. Ne? I tu je Zoran Milanović potpuno u pravu, jer to jest Franjo Tuđman radio. On je progonio HOS žešće nego car Dioklecijan kršćan. Ne? On je išao u fizičke likvidacije hrvatskih branitelja. Ne? I Zoran Milanović se slaže s Franjom Tuđmanom da je tako radio. Ne? Razumijete? Ali sad Hasanbegović sa Tuđmana skida bilo kakvu odgovornost. Hasanbegović govori samo o nekakvoj političkoj pozadini HOS-a s kojom se Franjo Tuđman kao nije slagao. Pa reci čovječe, kakva je to politička pozadina HOS-a? Pa politička pozadina HOS-a ti je demokratska, ustavobraniteljska, razumiješ? I i pravna. Znači, HOS se borio za pravni poredak, za demokraciju i za hrvatsku neovisnost i slobodu. Jer se može od ljudi više tražiti nego što su oni se žrtvovali, da bi, nažalost, vlast ostala u rukama jugobolševika, da nikada nije došlo do prave tranzicije vlasti u Hrvatskoj, da se mi Hrvati još uvijek nismo vratili na vlast nakon 8. svibnja 1945. godine, nakon jugoslavenske okupacije, znate. Moramo to promijeniti, ne? A to ćemo promijeniti kroz istinu, jer samo će nas istina osloboditi. Ne? Dakle, u tom kontekstu je Hasanbegović izjavio da je Franjo Tuđman iznio svoje stajalište o HOS-u i njegovoj političkoj pozadini, koju nije elaborirao, dakle, prešućuje kakva je to pozadina, jer ne želi sada braniti Dobroslava Paragu, znate, ne želi reći da je Paraga bio demokrat tada, da se bore za demokraciju i za pravni poredak i za hrvatsku nezavisnost. Iako je ta pozadina, dakle, bila demokratska i ustavna, to je politička pozadina HSP-a i njenog predsjednika Parage koji je osnovao HOS. To je ta politička pozadina, znate. Demokratska i ustavna, a ne fašistička i ustaška. I to je tako Vrhovni sud Republike Hrvatske ustvrdio u konačnoj oslobađajućoj presudi Dobroslavu Paragi 1994. godine, da su se postrojbe HOS-a borele u ratu za ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. Ne? A Tuđmanovo mišljenje o HOS-u je bilo krajnje negativno i klevetničko. Franjo Tuđman je klevetao hrvatske branitelje, hrvatske dragovoljce u hrvatskim obrambenim snagama. Ne? A to Zlatko Hasanbegović namjerno ne želi reći da je Tuđman klevetao HOS-ovce. Jer kako onda može sudjelovati u tom cirkusu od lažne desnice i u tom cirkusu od Domovinskog pokreta, ne? Ako napada Franju Tuđmana. Ne? Ali vidite kako on
nama, hrvatskom narodu, ne želi dobro, jer nam ne govori cijelu istinu, već samo polovičnu, znate. A govoriti polovičnu istinu, bolje onda da lažete 100% nego da samo 50% govorite istinu. Jer onda vas narod, ako lažete 100%, lakše će vas uočiti. Ne? Ali uočio vas je narod i ovako. Trajalo je do duše malo dulje, znate. Ali sada svi znaju tko je lažna desnica. Ne? I šta ta lažna desnica radi? Da nam stalno servira globaliste kao predsjednički kandidate, znate, kao kandidate za Hrvatski sabor. Ne? To radi lažna desnica koja je lakej ekstremne ljevice na vlasti. Lažna desnica je pudlica od neobolševičke i neokomunističke vlasti u Zagrebu, znate. I onda se Hasanbegović zakvačio za tu nekakvu zadnju rečenicu koju, eto, Milanović i slični ne puštaju, da je Tuđman rekao za HOS ili u vezi HOS-a, ne, o izgubljenom Drugom svjetskom ratu, ne, čime je Tuđman htio reći da HOS predstavlja Ustaše iz Drugog svjetskog rata, a pogledajte, Ustaše su izgubili rat, pa šta hoćete sad s HOS-om, ne? A vidite, ali HOS nije izgubio rat, nego ga je dobio jer je JNA slomio kičmu. To je istoj bandi titoističkoj koja je izvršila invaziju nezavisne države Hrvatske u travnju 45. godine, probivši Sremski front uz pomoć Crvene armije, naravno, jer ovakvi banditi kao takvi ne bi nikada sami to mogli napraviti. Pokušali su 4 godine jurišati na NDH, pa nisu je uspjeli srušiti. NDH je se dočekala na nogama, znate. Ona nije puzala u svibnju 45. godine. NDH se dočekala na nogama bez državnog duga, bez jedne lipe i kune državnog duga, znate. S naoruženom vojskom i sa svim svojim obilježjima i sa svim onim što je ona značila. I ona nije kapitulirala u Bleiburgu, pismene kapitulacije nema i nikada nije potpisana, znate, od nikoga. Ne. Eto. Ali eto, kako je Tuđman rekao, Ustaše su izgubili rat, pa to nije sramota, ne. Sramota su oni koji su ga dobili, jer su to pirovi pobjednici bili, ne. Nije sramota izgubiti rat, sramota je ne izaći na bojno polje. Znači. Glavno je da se nalazimo na pravoj strani povijesti, kroz cjelokupnu 1300-godišnju povijest. Kad promatrate hrvatsku povijest, uvijek smo bili na pravoj strani, znate, uvijek. Kao narod, ne. Znali su neki iz vodstva Hrvatske u bilo koje vrijeme prošlosti biti na krivoj strani, ali su bili sami, znate. Nisu bili niti u ime naroda, niti su mogli narod povesti za sobom, znate. Eto, još ću završno reći da se sada HOS-ovci nalaze u neobranom grožu, znate, zato što su počinili strahovitu pogrešku i može im se dogoditi da ova neokomunistička vlast svojim klevetama, dakle otrovom, na koncu ubije povijesni HOS i da taj HOS umre, da se slikovito izrazim, jer HOS-ovci koji u ime HOS-a nastupaju u javnosti, oni, nažalost, ne govore istinu. Ili govore djelomičnu istinu, ali ne i cijelu,
jer oni uopće ne spominju Franju Tuđmana kao egzekutora HOS-a i vodećih HOS-ovaca kao što su Ante Paradžik i Blaž Kraljević i drugi. Tuđmanov režim je ubio 30 hrvatskih branitelja, nacionalista, domoljuba, pravaša, HOS-ovaca, znate, 30 i to vodećih. Dakle, to su ljudi koji su znali organizirati stvari, znate, koji su druge ljude znali osokoliti, koji su imali karizmu i tako dalje. Takve su ubijali, da. I naravno da ti napadi na HOS koji danas dolaze nisu ugodni za te ratne veterane, da ih to boli i tako dalje. Ali pogledajmo, na primjer, Damira Markuša, zvan Kutina, znate, za njega napad je na HOS potiču izgleda od Milanovića, ne? A ne iz 91. od Tuđmana. Ne? I on isto prešućuje Tuđmana kao, on nikada nije rekao za fraja Tuđmana nijednu lošu riječ. Ne? A ubio mu je ratnog načelnika Antu Paradžika. Čak. Pa šta se to događa u glavama tih ljudi, znate? On je izdao Dobroslava Paragu na Đapićevoj privatnoj političkoj tribini u Kutini 1993. kada je Đapić inscenirao takozvanu konvenciju HSP-a, koja u statutu HSP-a nije ni postojala. I na toj konvenciji su oni kao smijenili Paragu i postavili Borisa Kandareja za predsjednika HSP-a, a ona je nakon par mjeseci onaj glavni uzurpator i Tuđmanov agent Anto Đapić sjeo u Paraginu fotelju, ne, jer je imao podršku Franje Tuđmana, tako da je Franje Tuđman izvršio državni udar na HSP i otao tu stranku, znate. To nije radio čak ni ratni zločinac Slobodan Milošević u Srbiji. U niti jednom primjeru ne postoji takav slučaj u despotskoj Miloševićovoj Srbiji, ali postoje u Tuđmanovoj pod navodnicima Hrvatska, znate. I HOS-ovci se čine kao izgubljeni, znate, u tom boju protiv Milanovića i Plenkovića, zato što ih vode oni koji ih obmanjuju, koji ne govore cijelu istinu. Ne? I, nažalost, u pravilu su se i mnogi prodali, znate, Tuđmanovom režimu za visoke vojne mirovine i privilegije i za stanove i za bilo kakve privilegije, znate. I jednostavno ih prati onda prokletstvo, negativna karma, znate, negativna životna sudbina, jer su izdali čovjeka koji ih je stvorio, znate. To je isto rijetko u povijesti da jedna vojska praktički izda svog vrhovnog zapovjednika i čovjeka koji ih je stvorio, Dobroslava Paragu, znate. To je vrlo rijetko u povijesti, ali su oni to učinili za novac, znate. A dok su se u ratu borili za 0 kuna. Dakle, pošteno, nakon rata ih je Tuđmanov režim korumpirao. Ne? A nitko od njih ne bi mogao dobiti vojnu mirovinu da Dobroslav Paraga nije dao svoj pristanak, to jest da nije potvrdio Ministarstvo obrane da je taj čovjek zaista bio u HOS-u, jer jedino Paraga ima ratni put HOS-ovaca. Nitko drugi u Hrvatskoj, znate. A oni su mu vratili s tim da su ga potpuno popljuvali, ne. I onda još pitaju, na primjer, moj brat je poginuo u HOS-u, a Paraga mu nikada nije došao na pogreb, niti ikada na grob, ne. Pa bezobraznici jedni. Ja sam osobno bio nazočan x puta kad je Paraga posjećivao udovice HOS-ovaca ili roditelje njihove, braću i sestre, znate. Ako nije bio na pogrebu svakog, znate, poginulo preko 500 osovaca, pa što mu to predbacujete,
bezobraznici jedni, znate. Baš ste pokvareni, ono. Ne. Baš ste nepravedni, ne. Pa ja sam bio osobno s Paragom kad je posjetio dvije udovice, znate, kad su dvojica Hosovaca, ja mislim da su možda čak i braća bili, ali ne mora sad biti, poginuli na mostu, na Savskom mostu u Slavonskom Brodu, most koji spaja Slavonski Brod s Bosanskim Brodom, ne. Osobno sam bio s njim kad je išao posjetiti njihove obitelji, donio im novac što su pravaši sakupili za njih, da imaju za prvu ruku, znate. X puta je bio na grobu poginulih Hosovaca, svake godine im pali svijeće, gdje god stigne, znate. Bezobraznici jedni. A to sam ja doživio, znate, da su mi znali govoriti, a šta Paraga, nikad ga nije bilo na grobu mog poginulog muža ili mog brata i tak dalje. Pa šta ste tako bezobrazni, znate? Pokvareni ste, ono, u dušu ste pokvareni. A vaši su najmili poginuli, dali su sve za Hrvatsku. A kako se vi ponašate, ne? Sram vas bilo. Ne? I sram vas bilo što ste Paragu izdali, znate? Uništili ste budućnost Hrvatskoj. Idioti jedni, bezobrazni. Da. I zato Hosovci imaju negativnu karmu i cijelo vrijeme ih se napada, znate, sa neokomunističkih pozicija. Očistite svoje duše, znate. Karma, to vam je životna sudbina, to vam je zapis vaše prošlosti u duši. Imate i u Svetom pismu gdje se spominje. Pokajte se, znate. Pokajte se da bi barem vaša djeca onda imala budućnost. I Hrvatska da može imati budućnost, ne? Nije vas bilo preko četvrt stoljeća uz Dobroslava Paragu, ne? On se sam borio protiv ovog neokomunističkog režima cijelo vrijeme, ne? A gdje su poginuli Hosovci, ne? Gdje je poštovanje prema njima, ne? Ako vi živi Hosovci praktički pljujete po Paragi, izdali ste ga i potpuno se distancirali, ne? Ostavili ste ga na cjedilu. Pa ko će se boriti za Hrvatsku? Pa nije on Superman da se može sam boriti, ne? Iako sam može čak više postići nego sa takvim ljudima koji ga izdaju, da. I to je isto istina, znate. Čovjek koji ima karizmu, a to znači da je Boži čovjek, više može sam napraviti nego da ima 100 koji ga podupiru, a od tih 190 izdajnika, znate. A gdje su ubijeni Hosovci, Ante Paređi, Blaž Kraljević, gdje je poštovanje prema njima, ne? Time što ponavljate ko papege da je Tuđman stvorio Hrvatsku državu, ne? Onda se ljude poput mene naziva plaćenikom. Ja koji u životu nikakvu kunu nisam dobio plaćenu od ovog režima, znate. Mene nazivate plaćenikom. Idioti jedni bezobrazni, znate. Vi ste plaćenici, jer vas plaća Tuđmanov režim, znate. Vi ste plaćenici, da. I uglavnom, na taj način za hrvatsku nacionalnu borbu i slobodu, znate, nema nikakvog optimizma i nema nikakvog svjetla na kraju tunela. Ova Republika Hrvatska je propala, znate, i u takvom obliku u kakvom je bila, više neće nikada biti, znate. A Hrvatska država je uvijek moguća, ali treba biti iskreni borac za nju, ne? Iskreni borac. A ne slijediti bitange. Evo, poštovani gledatelji, dosta za danas, i stvarno je dosta za danas, ne? Jer čovjeku može doći samo muka kad uopće pomisli šta se posljednjih 30 godina sve negativno dogodilo, samo zato što postoje ljudi koji vas izdaju, znate. A time su izdali svoju vlastitu djecu, znate. Vlastitu djecu su izdali, ne? I kakvo to poštovanje onda imate prema ovoj hrvatskoj mladeži, znate, koju MUP-ovci hapse, uhićuju, ne? Zato što oko sebe stave zastavu HOS-a, pa tu hrvatsku mladež onda voda u pritvor, pa pred prekršajnog suca i tako dalje. Pa kakvo poštovanje vi HOS-ovci imate prema tim hrvatskim djevojkama, dečkima, znate,
prema toj hrvatske mladeži koja je odana plemenitim idejama za koje ste se vi borili, znate. Ako vi niste u stanju, ako vi niste u stanju i ne želite, znate, pokajat svoje grijehe što ste Paragu ostavili na cjedilu i, i sve nas, znate, sve nas, ne. Tako da, ukoliko neće doći do preokreta u glavama ovih ratnih veterana HOS-a, taj HOS se uopće neće moći spasiti. Znači, čak niti njegova povijesna uloga neće moći biti spašena. Sve će biti ocrnjeno i zatvrto, znate. Jer vam ovaj režim nastoji sve to uništiti. Ne? A vi samo i dalje, kao idioti, ponavljajte da je Tuđman stvorio Hrvatsku državu. I budite onda najveći idioti na svijetu, da vam se cijeli svijet smije, znate. U sljedećem videu bih onda trebao, vjerojatno budem, napravio jednu analizu, znači, ove smjene vlasti u Americi. Navodne smjene vlasti, vidjet ćemo je li se radi o paralelnoj vlasti i što se to u Americi događa. Uglavnom, Donald Trump je službeno predao predsjedništvo u ruke Bidenu. Ne? I tu ćemo napraviti jednu i geopolitičku analizu i političku analizu da vidimo što se to dogodilo, što to znači, kakve posljedice će to imati za Ameriku i za cijeli svijet. Jer ovako ispada da je Trump praktički prepustio na kraju Ameriku kriminalcima, znate. To mi se nekako ne sviđa. Moramo točno vidjeti što se to dogodilo i zašto je Trump otišao na kraju zapravo bez imalo većeg otpora ili jednostavno rečeno otišao je bez otpora i to je neshvatljivo. Pa, no, a postoje objašnjenje za sve i nastojat ćemo saznati istinu, znate. Hvala vam lijepa na gledanju i slušanju. Ako vam se ovaj video sviđa, dijelite ga. Vi ste ona snaga koja istinu može dovesti do šireg broja ljudi, do jedne veće publike. Sada nas ima preko 250 pretplatnika, ne? I oko 1500 lajkova po videu. Što znači da imamo oko 1300 lajkova po video, recimo, ima možda 200, ne? Tako da, pozitivnih lajkova, ne? Tako da imamo oko 1300 promatrača koji si pogledaju ovaj video i možda više nikada ne svrate na ovaj kanal, ili koji stalno gledaju video, ali neće nikada lajkat i neće postati pretplatnici, da se ne sazna za njihov identitet. Makar imate po imenima kanala se i ne može saznati identitet, barem ne uvijek, znate, tako da. Ali eto, imamo 1300 promatrača, pa eto, uživajte onda promatrači. Ne znam što samo stalno promatrate, što vas muči, slobodno komentirajte, znate. Je li vas možda strah? Ne. Nadam se da ne. Ne znači da se svi moraju slagati, znate, sa svim što je izrečeno u ovom videu. Ali bome, ja čekam i dalje da me netko demantira, znate. S argumentima, ne. Nažalost, nisam to dočekao još. I vjerojatno i neću, znate, tako da. U svakom slučaju, ukoliko vam se video sviđa, podijelite ga radi vaših obitelji, radi vaše sreće, znate, radi vaše budućnosti. Ne? Radi budućnosti, radi pozitivne budućnosti i sreće svih nas na kraju krajeva. Ne? Jer se ja nalazim pod cenzurom, vidite da me nema na Hrvatskoj radio televiziji, a Hasanbegovića ima. A sad sam vam na djelu pokazao što on govori, a čuli ste što sam ja govorio. I
On vam govori samo pola istine. Zar ćete sa pola istinom moći ići naprijed u budućnost, znate? Nikad. Nikako i nikada, znate. Ne misli, ne vjeruj sve što misliš. Poštovani Hrvati, poštovani gledatelji, doviđenja do sljedećeg puta. Bog i Hrvati.